Konferencija organizirana ne samo kako bi se definiralo što je urađeno i to na temelju nacionalnih prezentacija, nego da se definira pravni okvir borbe protiv sajber kriminala. BiH, kako je istaknuto, ima dobar pravni okvir, no što se tiče implementacije, stvari se moraju dinamičnije odvijati s obzirom kako se sajber kriminal razvija na dnevnom osnovu i nemoguće je da jedna država odgovori samostalno. Stoga se borbu protiv sajber kriminala pokušava podići sa nacionalne na regionalnu razinu. U tom smislu ova konferencija nije fokusirana na ocjene dosadašnjeg rada, već na ono što treba uraditi u državama sudionicama, kazao je Branimir Mandić, direktor Rekvijaka, koji se dotaknuo i problema na koje nailaze roditelji djece izložene lošim utjecajima interneta. To jeste jedna od najranjivijih kategorija, ali koja se može relativno lako i zaštititi. Međutim, imamo i puno ranjivije oblasti kao što su financijski tokovi, kao što su privredni tokovi, kao što je bezbjednost same države, kako u Bosni i Hercegovini, tako u regionu. Tako da mislim da sve ovo što mi pokušavamo danas da sagledamo ide u prilog jednog sveobuhvatne akcije na regionalnom nivou da se odgovori izazovima cybercrime-a. Na konferenciji je sudjelovao i Danilo Türk, bivši predsjednik Republike Slovenije, koji je istaknuo kako se nijedna država, uključujući njegovu, ne može sama boriti protiv sajber kriminala. Mislim da su sve zemlje jugoistočne Europe zainteresirane za saradnju u toj oblasti i da sve shvataju koliko je značajno zaštititi svoje građanine pred svim oblicima kriminala koji se pojavljuje u cyberspace-u. Inače, prije 2 godine organizirana je konferencija sa 7 ministara sigurnosti regije i Turske. Danas se ta inicijativa nastavlja i poprimila je veće razmjere, te se upustila u šire planove sa stanovišta sajber sigurnosti zemalja regije. Ova oblast sajber sigurnosti kod nas još svijest nije doprijela, gdje na dnevnoj bazi imamo security threats, znači što se tiče sajber svijeta i događanja od terorizma, kriminala, znači espionaže, znači i ostalih aktivnosti što se događa u svijetu sajbera. Zajedničkim radom država regije namjera je da se ova inicijativa i nastavi, a u sklopu nje je dosad napravljen i Centar sajber sigurnosti jugoistočne Europe koji se bavi edukacijom i istraživanjem. Moguće je i servisiranje državnih institucija i korporacija u BiH i regiji, a s ciljem zatvaranja rupa u sajber prostoru i sajber sustavima. Naime, veliki problem s ovim oblicima kaznenih dijela je što granice ne postoje, pa i borba protiv sajber kriminalaca nemoguća bez međusobne suradnje između država. Uz to se pojavljuje i problem prijavljivanja takvih slučajeva jer je poznato kako banke, državne agencije, velike multinacionalne kompanije uglavnom negiraju da su bili žrtvom, kako ne bi izgubili ugled javnosti i važne klijente. Ja naravno mogu samo pretpostaviti da se to dešava puno više od onog što je u javnosti prezentirano. Razumljivi su razlozi zbog kojih se to čini, ali vjerujem i u to da ćemo iz dana u dan biti u situaciji sve više u tehničkom i u kadrovskom smislu odgovarati na te izazove i naravno morat će se tu izgraditi određeni standardi koji će obavezati te institucije da na određen način daju javnosti informacije, javnost ima pravo da zna, posebno svaki građanin ima pravo da zna u kojoj mjeri je on, ajde da kažem, ugrožen u tom pogledu da se zloupotrebljavaju njegove osobni podaci. Nedavno smo bili i svjedoci sajber napada na nekoliko medijskih kuća u BiH, a sve to pravi štetu koju većina ljudi možda ne primjećuje, no riječ zna biti o milijunskim štetama i sve one doprinose većim problemima u svakodnevnom radu, istaknuto je na ovoj konferenciji.